Ljudi moji, ovo je guma, feeling touch, guma, mekano, Ovo je guma. izrazbareno, Ovo je guma. izbačeno van, guma, video, guma, Ovo je brtva. Nepromoćiva. guma. Brtva, guma. ovo ti Omega naplatila Ovo je kutiju zvijer od samo sata. 1000 eura. Ovo je zvijer od sata. Pepe, vidiš, ima kazaljke ovdje, ima kako se to kaže, power reserve, koliko ima. Svjetlo. Ima i svjetlo, sve ima, Pepe. A pogledaj ovo. Ne samo što je to guma, ovo je guma, kao što sam rekao. Ovo, vidiš ovo Citizen, sad se ne vidiš jer je loša rasvjeta, a ovo Citizen je izbačeno za van guma. I kad uzmem ovaj jastučić, šta je jastučić? Jastučić je spužvasta pjena, mekano, fino, vidi. A dole imaš jamu, tu možeš staviti linkove, možeš svašta, imaš i kartice, gledaj, Pepe, ima kartice. Sve ima.